Kada je moguće tužiti državnog službenika za tjelesne ozljede? Zdravo, Nedim Ramić ovdje, naš i vaš advokat za auto udes ovdje u St. Louis, Missouriju. I rijetko dobijem pitanje kada je moguće tužiti državnog službenika nakon tjelesnih ozljeda. I uzet ćemo auto udes za primjer. Iako zakon kaže da vlada i lokalne vlade su imune na slučajeve za tjelesne ozljede, ima par izuzetaka. Tih par izuzetaka kaže da ako službenik, radnik koji radi za lokalnu ili državnu vlast, prouzrokuje auto udes i ozlijedi vas, imate pravo da ga tužite i da tužite njegovog poslodavca, to jeste državu. U svakom slučaju radnik, kao i u svakom slučaju, može biti tužen i njihov poslodavac može biti tužen nakon auto udesa. Ista stvar je za auto udes sa državnim radnikom i znači imamo pravo da ga tužimo i da tužimo lokalnu vlast. Međutim, moramo se pridržavati vremenskih perioda koje nam je zakazano sa zakonom. Znači, moramo u roku od 90 dana obavijestiti državnu ili lokalnu vlast da pripremamo slučaj protiv njih i ako to ne uradimo, onda naše pravo na tužbu propada. Znači, odgovor je veoma kratak. Možemo tužiti državnog službenika i državnu vladu za tjelesne ozljede nakon auto udesa, međutim, moramo se pridržavati veoma striktnih vremenskih limita gdje moramo im dati obavijest o toj tužbi. Ako imate bilo kakvih pitanja, nazovite me nazad na 314 352 6800. Hvala i prijatno.